Blizu. Mislim da smo blizu, mislim da smo napravili dobar proces konzultacija, malo smo osluhnuli ovih nekoliko dana koliko traje ta rasprava u javnosti, što sve i stručna i politička javnost o tome misli. Ono što je bitno za naglasiti, to sam rekao u intervju u subotu jednoj televiziji, odnosno radiju, to je da smo imali atmosferu pred otprilike godinu, dvije, tri dana, gdje nema praktički aktera u Hrvatskoj koji nije pritiskao vladu da se uvede porez na nekretnine. To je bio okvir koji je iskakao iz svih mogućih vijesti, kolumni i svega onoga što smo mogli čitati. Kad se kaže u programu prije izbora, stavljat ćemo više akcenta sa oporezivanja rada, to su plaće, porez na dohodak koji će ići prema dolje, na oporezivanje imovine, a to je u ovom konkretnom slučaju porez na nekretnine, to je transformacija lokalnog poreza koja već postoji 30 godina, zove se porez na kuću za odmor i primjenjuje se i sada. Onda na jedan put se mijenja politička optika onih koji su bili za. Dakle, ako oni ne uvode, onda su protiv. Ako uvodimo mi, onda smo mi strašno krivi. Dakle, morat ćemo napraviti jako dobro tumačenje svega toga, rastumačiti da je riječ o prihodu lokalnih jedinica, da je on i danas prihod lokalnih jedinica, da Hrvatska ima problem priuštivoga stanovanja, a to je srž i temelj zašto uopće ovo radimo. Dakle, ako imate mlade obitelji, mlade ljude koji nemaju sad ne znam kako velika primanja u ranoj fazi svoje karijere, i ako oni gledaju njihovu kreditnu sposobnost, gledaju radni odnos, gledaju kolika im je cijena kvadrata, gledaju za koliko godina će moći dobiti kredit da bi eventualno kupili stan od 50 kvadrata i sebi na leđa stavili 30-godišnju obvezu, e onda moramo gledati da ovo što imamo danas, a to su visoke cijene kvadrata nekretnina, generalno, ne samo u velikim gradovima ili na obali, i realno visoke cijene najma, onda mi sa potezom koji bi trebao imati za svoj efekt temeljni veću ponudu nego što je danas. Ako je veća ponuda na tržištu nekretnina, a po podacima Ministarstva graditeljstva ima negdje oko 600.000 čak nekretnina koje su prazne, koje nisu u nekoj funkciji, to se vidi iz svih ovih podataka koje oni objedinjuju, mi bismo željeli dio tih nekretnina sa ovakvom poreznom mjerom staviti na tržište, pa ako je veća ponuda, logično da će cijene ići dolje. Onda smo napravili korak prema onima prema kojima je to najbitnije. Dobro, ali čut ćete to sve detaljno kada izađemo sa prezentacijom.